Otac hrvatske domovine je Ante Starčević. Njegova majka je bila pravoslavka. Da li to znači da je baka hrvatske domovine Srpkinja? Ja mislim da je ovo stvarno više glupo. Ako nemate pametnih pitanja, ali ja imam puno pametnijeg posla. Doviđenja, ugodan dan. Dobro. Stigao je Newsbar. Najbolji hrvatski comedy news show. Newsbar. U nedjelju, nakon X Faktora 3. Spektakularna nedjelja na RTL-u.